nekako privući pozornost glavne državne odvjetnice na javno priznanje na državnoj, na javnoj televiziji, na HTV-u od ponedjeljka u emisiji Otvorena, jednog hrvatskog državljana, koji je sudjelovao u međunarodnom lancu krijumčarenja djecom. Glavna državna odvjetnica vrlo često kaže da ne prati medije i da onda ona ne može djelovati povodom svega što se objavi u medijima. Pa smo mi danas došli ovdje pred državno odvjetništvo, ne bili joj privukli pozornost, a ja ću pročitati što je gospodin rekao, pa da ostane i zabilježeno, jer je on uistinu javno priznao da je sudjelovao u jednom ozbiljnom kaznenom djelu. Dakle, on je rekao sljedeće. Zapela je priča oko posvojenja, čovjeku je dijete ostalo u Kongu, a prava priča događa se u drugom najvećem gradu. Došli smo do, ja ću ga nazvati, crni vitez. Znači čovjeka koji je mafija. Hajdemo pretpostaviti da je mafija. On je doveo to dijete u Kinshasu. Moj uvjet je bio da dijete ima kongoansku putovnicu, jer gospodin koji je posvojio dijete je došao s hrvatskom putovnicom. Vidiš fotografiju crnog djeteta, putovnica još bianco, neispisana osim podataka. Ja sam mu rekao da moramo imati kongoansku putovnicu za dijete. Taj čovjek, crni vitez, otišao je u Kinshasu i u dva dana je donio kongoansku putovnicu i mi smo se s tim pojavili na aerodromu i izvukli dijete. Ako ovo nije priznanje sudjelovanja u međunarodnom lancu krijumčarenja djece i trgovini djecom, ja uistinu ne znam što je. Glavna državna odvjetnica bi trebala po službenoj dužnosti pokrenuti izvide, istražne radnje, kako bi se utvrdilo gdje idu i gdje sežu svi krakovi te hobotnice koji očigledno ne završavaju samo u Demokratskoj Republici Kongo, nego i ovdje u Hrvatskoj. Sramotno je da Hrvatska, koja je evo od 1.1. i članica šengenskog prostora, trpi ovakvu jaku, ovakvu mrlju na svom ugledu zbog neodgovornog ponašanja određenih institucija i određenih pojedinaca, jer ako je suditi po svemu što je do sada izašlo u medije, preko Hrvatske se može potpuno legalno trgovati djecom. Stoga moje pitanje glavnoj državnoj odvjetnici glasi, kada misli početi provoditi istražne radnje i kada se misli uključiti u sve istražne procese kako bi ustanovili tko je sve sudjelovao u ovim teškim kaznenim djelima. Pritom, evo, još jednom ću naglasiti i ukazati javnosti da sam ja kao predsjednica Odbora za obitelj, mlade i sport sazvala tematsku sjednicu koja bi trebala rasvijetliti ne samo ovaj slučaj 8 hrvatskih državljana koji su trenutno u pritvoru u Zambiji, nego postupanje hrvatskih institucija koje već godinama nisu našle ništa sporno u toj moralno i zakonski upitnoj i izuzetno dvojbenoj praksi, poglavito sudovi, pa zatim upravna tijela pri županijama i gradu Zagrebu koja su izdavala domovnice i sve ostale dokumente na temelju kojih je onda MUP izdao putne isprave, odnosno putovnice. Znači, mi imamo situaciju da djeca iz Konga, koja nikada nisu nogom kročila na hrvatsko tlo, imaju hrvatsko državljanstvo temeljem postupanja hrvatskih institucija koja su dvojbena, upitna i koja treba itekako dobro istražiti. Ovo što danas, na što danas ukazujem, je jedan pojedinačni slučaj jednog čovjeka koji je, ponovit ću još jednom, na javnoj televiziji, na HTV-u, u emisiji Otvoreno, javno priznao da je sudjelovao u međunarodnom lancu krijumčarenja djece iz Demokratske Republike Kongo. U cijelom tom postupku ključno je da se djeca koja su ovdje već godinama i koja su se adaptirala ne traumatiziraju ponovo i da se vodimo konačno najboljim interesom djeteta, jer ja ću još jednom ponoviti nešto što govorim, evo kako je ova cijela priča došla u javnost. Nitko nema pravo na posvojenje djeteta